na ovim pandemijevim riječima. Program otvara Srpsko kulturno društvo Prosveta pod odborom Slavija. Pod odbor je osnovan 2016. godine i danas broji 50 članova, od kojih 20 aktivnih s prostora grada Slatine i okolice. Uz folklornu sekciju u pododboru djeluje i pjevačka sekcija. U svom repertoaru izvode tradicijske plesove Slavonije, a sudjelovali su na više smotri širom Hrvatske i Srbije. Danas će nam se predstaviti s igrama iz Slavonije pod nazivom Ovim šorom jabuka. Jednim velikim pljeskom pozdravite naše domaćine, Srpsko kulturno društvo Prosvjeta, pododbor Slatina. Thank you.